Prirodna bogatstva Brodsko-posavske županije. Deveta epizoda. Jezero Čaplja. Čaplja je umjetno jezero smješteno u mjestu Orjovac, 30 km zapadno od Slavonskog Broda, s površinom od 2 hektra i prosječnom dubinom od oko 1,2 metra, našlo se na listi prirodnih bogatstava Brodsko-posavske županije koje moramo prikazati. Karakteriziraju ga prekrasan okoliš, velika blizina jelas ribnjaka, zavidna razina uređenosti, brojne životinjske i biljne vrste, te prekrasni prizori koji oduševljavaju svakog posjetitelja. Samo jezero, a i prostor uz njega, pogodno su stanište brojnim biljnim i životinjskim vrstama. U okolici jezera nalaze se žitna polja, razne vrste drveća, mnoge vrste biljaka s cvjetovima, od kojih su najzastupljenije vrste iz porodice glavočika. Rub jezera stanište je emergentnim biljkama poput trske i rogoza, čije korijenje se nalazi u vodi, a stabljika viri u zraku. U vodi svoj dom pronalaze brojne močvarne biljke, slatkovodne alge, ali i plutajuće biljke poput lopoča. Osim biljaka, Čaplja je stanište velikog broja životinjskih vrsta, među kojima su najzastupljenije ribje vrste. Veliko bogatstvo ribljeg svijeta razlog je što upravo ovdje svakodnevno dolaze ribiči iz svih krajeva Brodsko-posavske županije, te se organiziraju i brojna natjecanja. Uz ribe ovdje su svoje prebivalište pronašle i brojne ptice močvarice, koje često svrate s obližnjih jelas ribnjaka, razno razni kukci, gmazovi, vodozemci, mekušci, sisavci i člankonošci. Ja sam Evita, dolazim iz Slavonskog Broda, imam 21 godinu i studiram menadžment. Svoje slobodno vrijeme volim provoditi u prirodi. Moja ljubav prema prirodi započela je još u djetinjstvu, dok sam još uvijek živjela u Orjovcu i dolazila baš na ovo jezero. Jedna od mnogih uspomena kojih se rado sjećam je kako smo ja i moji prijatelji kao mali natjecali se u bacanju blatnih kuglica. Naime, u okolici jezera tražili bi štapove na koje smo stavljali blatne kuglice, dolazili bi do ruba jezera i natjecali se u bacanju na daljinu. A danas se bavim planinarenjem i aktivni sam član i osnivač Hrvatskog planinarskog društva Brzina. U prostoru oko jezera nalaze se brojni objekti namijenjeni zabavi i rekreaciji. Tako se tu nalaze lovački dom Lovačkog društva Prepelica,
ribarska kuća športsko-ribolovne udruge Šaran, košarkaški i nogometni tereni, boksovi za smještaj lovačkih pasa i brojni drugi. Zbog svega navedenog, jezero Čaplja jedno je od najboljih destinacija Brodsko-posavske županije za aktivni odmor, o čemu svjedoče mnogobrojne aktivnosti koje se ovdje organiziraju, a samo jedna od njih je Dječji dan u organizaciji općine Oriovac. Prema tome, bilo da ste profesionalni ribolovac ili samo želite uživati u boravku na svježem zraku i promatranju divnih zalazaka sunca, kojih ovdje ne nedostaje, jezero Čaplja omogućit će vam pregršt dobrog provoda i zasigurno će postati vaš još jedan nezaboravan doživljaj.